Drugu godinu zaredom Advent Run u sklopu sportskog adventa u Čakovcu, jedinstvena manifestacija koja se daje dodatni značaj adventu u gradu Zrinski. Prijave još uvijek traju preko 200 sudionika, sigurno povećanje odnosu na prošlu godinu. Ideja je dobro prihvaćena i od strane sugrađana i od strane sportaša, ali treba reći da onaj svoj humanitarni aspekt, dakle sva sredstva koja se prikupljaju, plaćaju se na račun društva naše djece Čakovcu, njihov projekt Javi na more, za djecu slabijih imunskog stanja, da se njima omogući tijekom ljeta da idu na more. Poruka je da tijekom ovih zimskih mjeseci apeliramo sugrađane i da se oni mogu baviti sportom, da se mogu kretati, da nije tijekom ovih zimskih mjeseci dovoljno otići na zimski san, nego da budu aktivni i naprave dobre stvari za sebe, za svoje zdravlje, za cijelu zajednicu, ali i za one najmlađe koji treba ići na more. Thank you.